Gošć vijesti Al Jazeera je gradonačelnica Siska, Kristina Ikić-Baniček. Gospođo Ikić-Baniček, sa kojim dijelovima nacrta zakona o obnovi nakon zemljotresa se vi ne slažete? Pa ne slažem se sa člankom 5 u kojem piše da će država u 100%-nom iznosu sufinancirati isključivo potpomognuta područja u Sisačko-moslavačkoj županiji, budući da grad Sisak ne spada u potpomognuta područja. Grad Sisak ima koeficijent, dakle indeks razvijenosti 102, i trebao bi po istom modelu kao i grad Zagreb koji ima 116-118 sufinancirati sam 20%, dakle, obnovu. Nama je to neprihvatljivo. Cijena kvadrata u gradu Sisku ne može se uspoređivati sa cijenama kvadrata u gradu Zagrebu, niti se može proračun niti obitelji, niti grada Siska uspoređivati sa proračunom grada Zagreba. Osim toga, očekuje se da država financira 60%, Sisačko-moslavačka županija 20%. Upitno je uopće kako će Sisačko-moslavačka županija iznaći ta sredstva, s obzirom da je u dubiozi jer ima 80 milijuna kuna kredita i 40 milijuna kuna manjka koji prebacuje iz godine u godinu. Znači, cijeli model je manjkav, cijeli model je loš i nisu dobro promislili prije nego što su ga uputili u saborsku proceduru. Nakon samog iščitavanja tog prijedloga, osobno sam kontaktirala ministra Horvata da mi pojasni da li sam zaista dobro iščitala da će Siščani morati kao i Zagrepčani sa 20% sufinancirati obnovu. On mi je to potvrdio i iza toga sam odmah kontaktirala SDP Hrvatski, izradili smo amandman i od jučer je on javno izložen. Stoga, ako je vladajućima zaista na srcu briga za Sisak i Siščane, nema problema, samo trebaju dići ruku u Saboru sljedeći tjedan za naš amandman i ispraviti tu malu greškicu za koju oni kažu da im se potkralo. A zašto je po vašem mišljenju predviđeno da se Sisak obnavlja kao Zagreb, dakle model 60% država, 20% lokalna samouprava, 20% građani? Koliko tako uopšte je, građana tamo je u stanju da plati svoj udio? Tako je. Sam ministar Horvat mi je potvrdio da će se Sisak obnavljati po tom modelu, što je nama neprihvatljivo. A zbog čega mislite da je tako predviđeno za Sisak, a ne i za ostala zemljotresom pogođena područja, Petrinju i Glinu, recimo? Zato što tako piše u prijedlogu koji su oni uputili u Sabor. Dakle, piše izričito da će se 100% sufinancirati potpomognuta područja, a sva ostala, a grad Sisak nije potpomognuto područje, idu po modelu 60-20-20. Šta vi sa svoje strane sada možete sve uraditi da sve bude o trošku države? Sva sanacija da bude o trošku države? Pa ja sam, vjerujem, učinila sve što sam mogla. Prvo sam obavijestila javnost o skandaloznom prijedlogu koji je otišao u proceduru. Zatim sam putem Kluba saborskih zastupnika SDP-a izradila zajedno sa njima amandman i uputila u proceduru i nadamo se da će sljedeći tjedan svi kojima je Sisak na srcu dići svoju ruku i da će bez problema proći naš amandman i da će se Siščani bezbrižno moći prepustiti u ruke države i očekivati da imaju ista prava kao i ostatak Sisačko-moslavačke županije, a ne da ih se tretira kao građane drugog reda. A može li se Sisak uvrstiti u potpomognuto područje? Nema potrebe da se Sisak uvrštava u potpomognuto područje. Potrebno je samo da se sintagma potpomognuta područje izbaci iz članka 5 i time će se automatski podrazumijevati da cijela Sisačko-moslavačka županija dobiva sufinanciranje 100%. Dakle, naš amandman je išao na način da se uopće ne spominju potpomognuta i nepotpomognuta područja, jer što znači da je potpomognuto područje na indeksu razvijenosti 99, a ne potpomognuto na indeksu razvijenosti 101. To su toliko, to uopće nisu kriteriji koji bi trebali biti kod obnove, nego kod štete. Mi danas imamo 9600 prijeva štete, 45% je samo obrađeno. Imamo preko 500 objekata koji su označeni crvenom naljepnicom, znači neupotrebljivi, i 900 koji su privremeno neupotrebljivi. Šteta je ogromna, to su veliki financijski izdaci i nerazuman mi je tretman vlade prema građanima Siska da oni sami snose teret te obnove. I samo da ponovimo za kraj, kada očekujete da će biti glasanje o vašem amandmanu da se iz člana 5 izbaci taj dio o potpomognutim područjima?
U utorak je aktualac, znači srijeda, najkasnije četvrtak bi moglo doći s obzirom da je hitna procedura. Znači sljedeći tjedan će se sve razjasniti. Razjasnit će se i da li ja politiziram ili HDZ i nesposobni ministri vlade HDZ-a politiziraju. Ukoliko me žele demantirati, najbolje da prihvate amandman i da skinemo to sa dnevnog reda i posvetimo se onome što je zaista bitno, a to je obnova. Hvala vam najljepša na vašem izdvojenom vremenu. S nama je bila gradonačelnica Siska, Kristina Ikić-Baniček.